serce nije kamen, me srce nije kamen, da ga samo baciš iz kaputa. To za one tamo stoli. Aha, dobro. Iva, mi bi još nešto popili. Evo sad ću dati samo malo, može? Dobro. Ej, mala, vidim već imaš obožavatelja, a? A, nisu loši dečki. Nisu nešto. Popila sam hladnim mlijekom, jel to sve? Bravo, bravo, kako si to dobro upamtila? Pa kad je ovak simpatično društvo, nije teško zapamtiti. Donesem ti ostatak. Lijepo tebe, hvala. Kad je lijepa cura u pitanje, ja se uvijek lijepo ponašam. Da to shvatim kao kompliment. Možeš shvatiti recimo kao poziv na kavu, ali ne ovdje. Iva, jel može još jednu mineralnu? Evo, odmah. Sa ledom i limunom, molim. Hvala. Igore.